će tu i grijanje, bit će tu i uređenje zvijezde, bit će i prometnice kroz grad, Babina Gora. Ima jedno 11 točaka, pa imajte strpljenje još tjedan dana, vidjet ćete sve o čemu se radi. Domaće hrane i obnovljivim izvorima energije. I u tom smjeru želim djelovati u idućim godinama, što možemo vlada ovom zemljom i borba protiv nje, to je sve poznato i mi tim putem nastavljamo i dalje. Stali smo na žulj i otpadnoj mafiji, i bankarskoj mafiji, i površnoj mafiji, i stečajnoj mafiji, možda ste čuli za one kazne za deložacije, i telekom mafiji, i putovnica predstavlja cijeli niz problema. Od same hitne procedure koja je, dakle, rušenje demokratskih standarda Europe i koja je jako rijetka, od toga da se ne zna što će biti s tim podacima, koji će se prikupljati na taj način, i ono što je najvažnije, ozbiljno potkapanje ljudskih prava na kojima se Europa temelji, na kojima se na kraju krajeva i ponosi. Što se tiče politike cijepljenja, ja sam razgovarao osobno sa ljudima iz EMA, Europske medicinske agencije. Sva ova cjepiva koje oni odobravaju, ta cjepiva nisu, dakle, dobila nikakvu neovisnu potvrdu njihove učinkovitosti.